Premijera spota Ne zovi me više izvodi Jovalius. Od sobe do sobe sa Sarom Renar. Greatest Hits Davorina i Bogovića ušli na top listu najprodavanijih albuma. Prvo travanjske 70. donijele prvu singlicu Teške industrije i početak turneje Bitaga i princeza Bijelog dugmeta. Glavu gore poručuje Ivana Lovrić iz Kolonije. Vranac spojen glazbom izveo poznatu tamburašku pjesmu. Ne zovi me više. Ne zovi me više. Ne zovi. Na rubovima mojih sjećanja još ona živi, spava mi u mislima i svaki put kada se probudim ja njenu sliku u svojoj glavi zamislim. Kako je čudno da vrijeme sve pokvari. Da se nismo vidjeli. Ne zovi moj broj telefona, nećeš čuti moj glas. Ja sam putnik bez perona, sve je bilo protiv nas. Ne zovi moj broj telefona, nećeš čuti moj glas. Tvoje su riječi sad od zla. Tuđem ramenu kiše su prekrile sve tvoje korake. Ne vjerujem više svim tim lažima ni plavim suzama u tvojim očima. Od sobe do sobe i ostajem doma, glazbeni projekt Unisona Hrvatskog glazbenog saveza i njegovih medijskih partnera nastavlja se. Svoju je sobu na kreativni način iskoristila Sara Renar, zagrebačka kantautorica koja iza sebe ima 4 studijska izdanja i Porina za najbolju vokalnu izvedbu 2015. Sara nam je pripremila 3 svoje pjesme, Gdje povlačiš crtu, U što ti vjeruješ i Jesen.
vrati si ga biti za slobodu. Na listi top 40 najprodavanijih domaćih albuma koju iz tjedna u tjedan donosi Hrvatska diskografska udruga našli su se Davorin i Bogović s kompilacijom najvećih hitova. Davorin Bogović domaćoj se publici predstavio svojim djelovanjem u grupi Prljavo kazalište, a njegova glazbena karijera nastavila se do današnjih dana. Davorin je s Bogovićima 1998. objavio album Sretno dijete, a 2014. izašao je njegov nasljednik pod imenom Mijene. Album Greatest Hits, baš kao što mu i samo ime govori, donosi najveće uspješnice ovog rock sastava, čija su trenutačna okosnica Davorin Bogović i Boris Krepić Krepa. Na albumu se nalazi 18 pjesama, a kao najpoznatije mogu se izdvojiti Najdraža pjesmica, Sretno dijete, Lovi me, Izgubio sam dragu ženu, Kud god prođeš ti i Ljubav kao ljubav, Je t'aime, Moja voljena, Pamet, Ne volim. Kad je riječ o prva tri mjesta prodaje domaćih izdanja, ovoga je puta na vrhu album 50 originalnih pjesama za djecu. Sretan put Mije Dimšić ponovno se našao na drugom mjestu, a slijedio je Dino Merlin s albumom Arena Pula. Sva tri albuma donosi Croatia Records. Upravo je 1. travnja 1975. godine ispao dan objavljivanja prve singlice nove sarajevske hard rock grupe Teška industrija. Ploča u izdanju Jugotona sadržavala je pjesme Karavan i UFO, koje su Tešku industriju dovele u sam vrh tadašnje scene. Grupu su početkom godine osnovali klaveturist Gabor Lenđel i gitarist Vedad Hadžiavdić, a u postavi su još bili pjevač Sejid Memić-Vajta, bubnjar Senad Begović i basist Ivica Propadalo. Glazbu za obje pjesme napisao je Lenđel na stihove sarajevskog pjesnika Duška Trifunovića. Vedad Hadžiavdić i Ivica Propadalo okosnica su i današnje Teške industrije, koja je na početku još jednog novog desetljeća na ovogodišnjem Zagrebačkom festivalu predstavila novu pjesmu Novo je jutro, za koju su nedavno snimili i video spot. Nije bilo šale niti 1979. godine kada je u Banjoj Luci zasviralo Bijelo dugme. Jedan od najpoznatijih i najpopularnijih bendova ovih prostora tim je koncertom započeo turneju Bitanga i Princeza i promocija istoimenog četvrtog studijskog albuma, ploče koja je tiražom oborila sve prethodne rekorde te je proglašena i pločom godine. Koronavirus uspio je paralizirati naše živote, ali ako se može nešto pozitivno izvući iz čitave situacije, onda je to definitivno solidarnost. Poruke ohrabrenja u ovim sudanima i više nego dobrodošle, a svoju nam je uputila Ivana Lovrić iz grupe Kolonija. Dragi moji, želim da znate da u ovim teškim vremenima niste sami. Držite mi se i glavu gore. Iz svojih domova pod geslom Spojeni glazbom, tamburaški sastav Vranac donosi svoju izvedbu poznate tamburaške pjesme U san mi dođu tambure. Još jedan prođe dan, tuđim suncem obasja, već odavno tuđi zrak ja diše, i sam sam sebi stran, hrasti zemlje i šupam, da ne nađem korije nikad više. I mira nemam ja, jer duša moja zna da vrime niko vratit neće. Tek po tuđim nebom znam ko slamka na vjetru sam, daleko sklopim u more, za
možda da će Bog da do kraja vijeka svog starom kraju opet pružim ruke, a ne tražim puno ja. Miris sjena košena, više nikada.